Znaš li da je rad na sebi jedna od najvećih zamki današnjeg modernog čovjeka? Taj fokus na vlastite osjećaje i na ono što ja želi, razara brakove, ostavlja djecu u nevjerovatnoj nesigurnosti i udaljujete od prijatelja, udaljujete od nekakvih stvari u koje si dugo vremena uložio svoj trud. A nemojte se previše brinuti ta granica između dobroga i zla i dobrog izbora ili lošeg izbora je izrazito tanka i onaj ko to nije nikada osjetio nije se baš previše izložio. Odnosno, kako bi rekli, nije probao. <laughs> Moje ime je Ivan Miličević i danas ću ti reći kako i na koji način. Osnovno, gdje sam se ja zeznuo i šta sam naučio na ovom putu koje je fakat dugačko. Svaku nedlju u 7 sati sam s tobom, zato razmisli da se pretplatiš, jer nije loše. Ajmo zavrtiti ovu priču. Nedavno sam baš razmišljao o nekoj kulminaciji nas kao ljudi i sjetio sam se, zapravo inspirirali su me lude 70-te kad sam počeo razmišljati o onome kako bi sredio sad taj svoj vrt i svoju poljoprivredu. I te lude 70-te, odnosno vrijeme pisa, a, neposredno prije vijetnamskih ratova u Americi, ono što je nama plasirano kroz video je ta bila ideja šarenoga, veseloga, interaktivnoga gdje su ljudi zajedno konstantno plesali i provodili vrijeme zajedno. To je ono bilo prije 50 godina. Informacije nisu bile dostupne toliko kod danas, odnosno bio si osuđen da saznaješ stvari od svojih roditelja, od svojih najbližih prijatelja i eventualno ako bi se protro neki časopis ili nešto što ti je interesantno da saznaš. To je ostavljalo jako puno prostora da ljudi e, istražuju jedni s drugima i na taj način dolaze do velikih spoznaja. I to po meni je vrijeme nekakvih velikih otkrića, velikih interakcija, jer kad gledaš u 70-ima imali smo svu tehnologiju današnjice, odnosno imali smo sve što nam je realno potrebno da bi nam nama ljudima život bio puno ugodniji, a to je imali smo telefon da se možemo dogovarati, međusobno imali smo prevozno sredstvo, auto, autobus, vlak, avion, brod, šta god ti trebalo, mogu si doći gdje god si na ovom svijetu. Imao si frižider, hrana ti je ostala svježa, hrana je bila nevjerovatno kvalitetna, jer još uvijek nije bila takva kemija i industrializacija da se forsirati da hrana ostane dugo svježa, da može biti što dulje na policama, odnosno da se profit dulje može ostvariti za isti proizvod. I ono što je najbitnije što smo mi tada imali smo a, slobodu tehnologije. Ona nam je služila tada i generalno razmišljali smo na razini dana daj da pobjegnem vani na sunce, u prirodu, da se veselim, da uživam u interakciji s drugim ljudima, da plešemo, pjevamo, šaramo, <laughs> veselimo i da smo ono nevjerojatno kreativni. A, od tog trenutka nekako imam osjećaj da, iako su informacije postale dostupniji, danas nikad nije bilo sigurnije u svijetu nego što je danas, iako se to možda ne čini jer sve vijesti i interakcije su da je negativno ono što prolazi van, ali to je zato što negativno lakše prodaje informaciju, jer mi kao ljudi vrednujemo gubitak tri puta više nego dobitak, a to ljudi koji se bave analitikom, odnosno veliki mastermindovi kako distribuirati informaciju, nas pogađaju upravo sa negativnim informacijama. Tako da oprezno s onim što unosiš u sebe putem nekakvih medija, mobitela pogotovo, jer to zvono, kako god zazvoni, ti imaš odreće da će dobiti nekakav poklon, ali zapravo to je proces i algoritam kako da se konstantno vraćaš svom gospodaru. Jel mi smo, kako je moj sini Ninković rekao, koji je napisao knjigu između ostaloga vezano za... Čekaj, donesem knjigu. Moj vrat. Sin je jaka faca, a uglavnom njegova cijela ideja je, s obzirom da smo mi mladi u interakciji sa tom tehnologijom, dopuštamo joj da ona koristi nas, a ne da mi koristimo nju, jer danas nije bilo, odnosno danas je najbolje vrijeme gdje doslovno sve imaš na dlanu svoje ruke. Ali moguće je da taj dlan konzumira cijelo svoje tvoje tijelo. Uglavnom njegovu knjigu možete nabaviti na Amazonu, a da se vratimo na temu tog rada na sebi. Ništa u životu se ne dešava ono kao 0-1, odnosno noć dan, nego sve postoje, ono, ima tranziciju i postepeno prelazi iz jednog stanja u drugoga. Tako nakon tih 70-ih tehnologija je postala sve jače i jače, postalo je izrazito moderno da budeš tehnološki mogul, a ne da budeš onaj seljak prljavih ruku, jer razlike između onoga koje je obrađivo zemlju i onaj koji je bio poseban je upravo bilo u načinu odjevanja gdje jedan seljak je bio ljubomoran na čovjeka koji je obučeno u i ko sjedi 8-10 sati, iako je seljak bio 10-12 sati na polju, na suncu, u interakciji sa svojim rod, sa svojom rodbinom, prijateljima. On je bio ljubomoran na poslovnog čovjeka, zato što je ovaj bio u odjelu, bio je gospodin čovjek. Nije morao raditi. <laughs> Odnosno, ra njegova pamet je radila za njega. E sad, fast forward, <laughs> 50 godina naprijed danas zapravo je totalno drugačija a, situacija. Dosta često mi ljudi dođu i kažu Isuse kako ti imaš super život, znači ti biraš k'a ćeš raditi, ti onaki e, konstantno si u prirodi, imaš tu slobodu da izabereš kako ćeš stvarat' svoj posao, kreativnost. I da je, ali zato što ja nikad nisam dopuštao kompromis u svom životu, odnosno kad god sam imao nekakve neboloze ili ideje u svojoj glavi vrlo brzo kad sam shvatio da mi ne odgovaraju energetski ili nisu dobre za moju obitelj, išao bi u smjeru koji je bolji. Bio sam hrabar po tom pitanju i potičem svakoga da budeš hrabar da u tom mjestu u kojem jesi, kada počneš raditi na sebi, a rad na sebi stvarno nije dobar, ali objasnit ću ubrzo zašto, da ostaneš u tom mjestu i da dopustiš da se razvijaš u okolini u kojoj jesi, i onda tek u onom trenutku kada si dovoljno jak da ideš prema naprijed i hrabar, onda možeš odlučiti šta je dobro za tebe. Um, volio bi da sam te neke stvari znao prije jer svaka odluka, svaka bitna odluka treba doći iz pozicije ljubavi i iz pozicije mira, blagostanja, a ne iz pozicije negativnih osjećaja nemira, gdje oni na, a ti osjećaj nastaju isključivo onda kada radiš na sebi. Jer kad ti radiš na sebi, ti razmišljaš o ja. O tome kako se ja osjećam. Taj veliki ja koji je nevjerovatno povređen i izgrađen na osnovu iskustva koje si imao do tog trenutka spoznaje, taj ja preuzima cijelu inicijativu i on stvara nemir. On stvara uh, osjećaje gdje ti više ne možeš i onda na osnovu toga ti konstantno procjenjuješ aha ovo mi ne paše ovo nije dobro za mene ovo ne želim živim u toksičnom braku ne volim ovu djecu ne volim ovaj posao i ti ode a realno dosta odluka koje mi napravimo u životu odabiremo energetski ali način na koji interaktiramo s njima i kako sudjelujemo u tim odlukama je ono što radi naš ego stanje naših osjećaja je zapravo stanje našeg razmišljanja u životu, odnosno razine znanja, svjesnosti koje imamo, ali ta sigurnost i pripadnost dolazi isključivo samo iz naše želje da interaktiramo s ljudima koji su oko nas. Uvijek si primijetio da slični ljudi se druže zajedno, ne? Ali Isto tako, ne znam koliko je vas primijetilo da slično energetski ljudi služe, su blizu zajedno, po intenzitetu. A zašto ne bi poveo svoje najbliže sa tim putovanjem? Zašto, se ne bi, zašto ne bi proživio i radio na sebi na način da i povedeš svoju najbližu okolinu, da izrastete iz tog mulja i popnete se na višu razinu da vam je pogled bolji? Rad na sebi kad je ja, kad su tvoji osjećaji, to je jako plodno tlo za uspoređivanje. Ako ste gledali onaj zakon relativnosti video na mom kanalu, onda ste primijetili da postoji ta igrica hijerarhije gdje se mi svi međusobno uspoređujemo i na osnovu rezultata koji dolazi iz te usporedbe može se osjećati dobro ili loše, odnosno način na koji ti sebe vidiš možeš se uvijek osjećati loše, neovisno kako ti ide, ili se možeš uvijek osjećati dobro ako si imao dobre alate koje su ti osigurali oni koji te najviše vole dosta nas živi u zajednicama gdje se volimo ali ne postoje nikakvi dokazi realni fizički dodira interakcije koji potvrđuju tu ljubav nego se ljubav plasira kroz same nekakve iluzijske razgovore ali ne zato što je to namjerno nego zato što se to jedino može tako uglavnom rad na sebi je definitivno gluposti jer ne bi trebalo razmišljati o sebi treba razmišljati o toj mikro zajednici u, to, u kojoj živiš i kada to postaviš na dobre temelje onda možeš razmišljati još šire i dalje od toga meni se ne sviđa ta ideja imena rad na sebi puno draže bi mi bilo da to zovemo da proučavamo život Jer umjesto da razmišljaš kako se ti osjećaš puno bolje bi bilo da razmišljaš kako bi se trebalo osjećati da gledaš dobre primjere unutar ili životinskog ili biljnog svijeta ili zapravo ljudskih dobrih primjera kako se oni ponašaju i zašto se osjećaju tako kako se osjećaju te dobre obitelji te dobre zajednice koje jesu ako ti nisi emocional ili nemaš zdrave navike kretanja prehrane ili jednostavno emocija onda bi minimalno 90 dana trebao postaviti sebi neke minimalne izazove. Recimo ako je to za bračne partnere, onda recimo možeš reći, ok, pet puta ću te dnevno strastvano poljubit, pet puta ću te dnevno zagrlit i idem to raditi 90 dana da vidim šta će se desiti u našoj interakciji. Ja garantiram, nevjerovatne rezultate ako odeš tim putem. Isto vrijedi i za djecu. Idem pola sata dnevno provoditi u igri s njima, ali ne samo da radiš ono to reda radi radi djece nego da to radiš zato, e, i da radiš stvari u kojima ti uživaš. Jer ako ti uživaš kroz emocionalnu povezanost sa uživanjem u toj temi, će i tvoje djete naučiti od tebe kako bi trebalo uživati u svojim hobijima. A ako ti nemaš hobije i ne uživaš u svojim hobijima, onda ni tvoje djete neće to znati. Neovisno šta ti njemu kažeš, e, to je dobro za tebe ili nije dobro za tebe. Onaj mali medo kad ide za velikim medom, on ide s razlogom. Ide da bi naučio kako veliki medo se nosi sa svim svojim životnim izazovima, da on jednog dana kad dođe u odraslu dob, može isto to raditi. Nismo mi nešto bolji, nismo mi nešto pametniji, nismo mi od Boga poslani sada da bi mi bili totalno drugačiji. Čak što više, sve danas, ovo kako sini kaže, jako je plodno tlo da bi a, se udaljili od onih naših najbližih i da bi se udaljili od pravih temeljnih vrijednosti našega života ako gledamo neke algoritme onda bi mogli početi ovako razmišljati što su sve logičke istine zato uvijek pokušavam naći načina da to bude univerzalna istina primjera radi područje našeg konstantnog interesa je najčešće zabava odnosno kako ja da provedem vrijeme da se dobro osjećam? Većina nas radi neke stvari koje je ono kao idem ovdje, idem ondje, idem kupiti ovo, idem kupiti ono, to je zapravo iluzija. I kad god je iluzija prisutna, onda imamo izostanak prisutnosti. I kada god imamo izostanak prisutnosti, mi imamo šok povratka u svoju realnost. Kad god se vratiš u realnost, znači ono jutro kad zvoni alarm, ili kad dođeš na posao, ili kad uđeš u kuću i vidiš svoju ženu ili muža, svejedno, taj šok prisutnosti, odnosno šok da si se vratio u svoj realni život, je prevelik. Što, što manje su očavanja sa svojim stvarnim životom kroz iluziju zabave. Znači, iluzija zabave je bilo kakvi sitni poroci koji te u kratko vrijeme luče veliku količinu dopamina da ti zaboraviš na sve ono što ti ne paše. <laughs> Mislim, to je tako, ali istina... Kad god se dođe šok prisutnosti, ti padaš još u veći poriv. Koliko god je ovdje bilo dobro, ovdje će biti jako loše. Zbog takvog velikog intenziteta ono, dopamina i sreće i, i, šoka prisutnosti stvarnog života, ne ostaje nam energija za potrebnu kreativnost i za stvaranje nečega što, što je dosta korisno u našem životu. Za bilo šta, to može biti bilo kakav hobi, to može biti interakcija nekakva nova. Kada nemamo sposobnost stvaranja, onda imamo izustanak interakcije. Izostanak interakcije s ljudima koji prilikom stvaranja imaju ugodne osjećaje. Kad nema toga, ne postoji zajedničko iskustvo i ne postoji prijateljstvo koje je iskreno, kvalitetno i dugoročno kroz godine koje te može usrećiti. Jer imat pravo prijatelja samo dolazi od ideje da vas dvoje konstantno stvarate kvalitetno iskustvo. Ako iskustva nema, jer preostaje vam samo ono prepričavanje starih priča. E, znaš, ono, kad smo mi, je dođe za oh, uf, 5, 6, 7, 8 pivi i krene priča o prošlosti. Ako pričaš o prošlosti, šta se desi sa tvojom budućnošću? Ne znam. Ajde, napišite mi nešto u komentari. I nemojte zaboraviti stisnuti like. Taj palac znači puno za ovaj video. Baci ga svakako. Nedavno sam imao jednog super mladog nogometaša, koji je, ono, uzeo sam u telefon da bi mogao razgovarati s njim, jer nije mogao, nije bio sposoban ostaviti telefon iz svoje ruke. I uzeo sam svoj, uzeo sam njegov i stavio sam na jedno mjesto i krenuo sam ga pričati. Ključno pitanje je bilo, rekao, je usporedi, znaš, ono, došao sam u te godine gdje mogu postavljati takve pitanje. Daj usporedi vašu generaciju i našu generaciju. Kaže, ono, vi ste puno više pričali. Kaže, mi danas smo konstantno s jednom rukom na mobitelu i onako površno smo u interakciji kada smo svi zajedno. Jako malo zapravo ima neprekinutog razgovora bez tehnološke e, interakcije unutar tog društva. A na što se dešava onda? Što si ti više tehnološki povezan, imaš izostanak kvalitetnog razgovora, imaš izostanak emocionalnog povezivanja s drugim ljudima, empatičnog povezivanja i ono što se dešava, mislim, nužno je da se nakon takvoga iskustva tehnološkog izostanka ljudskog dodira, ljudskog kontakta očima, dešava se sebičnost. A kad se vratiš na sebičnost i naučiš se biti ono kvalitetno sebičan, čak i u onom trenutku kad kreneš raditi na sebi, ti ćeš to raditi na jedan vrlo sebičan način. Ne? To je teška istina, ali je tako. Pravo proučavanje života postoji samo ako postoji interes. I onda kroz interes, mislim, Nedavno sam shvatio kad sam ono po kiši sadio drva, osam sati sam kisnuo, ali sam ih htio staviti u zemlju. Shvatio sam da posvećenost je temeljna karakteristika čovjeka koji žele uspjeti u životu. Da imaš interes i da si potpuno posvećen tom interesu. Ne cilju, interesu. Interesu. I onda neovisno je si na tom putu naišao na pozitivne ili negativne iskustva, ti ćeš biti zahvalan jer radiš ono što želiš. Ono, radiš prema svom interesu. Da ne bi ovo ostalo samo na nekoj mojoj praznoj priči, u do, dobre usklađenosti svih tih stvari i tog balansa, htio bi vam dat stvari na kojima sam osobno najviše napredovao. Prva i genijalno bi bilo da to možeš raditi s nekim, a to je fizičko stvaranje. Ili sa ženom, ili sa prijateljima, stvarat fizički nešto sa rukama kroz dulji period vremena kada stvaraš s nekim nešto, vas dvoje postajete jedno. Naravno da će tu biti mišljenje, ono kao idemo u ovom smjeru, pa ja nisam za, ali upravo to je ideja razgovora u kojem smjeru ići, jer kroz takvu interakciju dva materijalna tijela različitih naboja, energije i intenziteta, vi stvarate interes. I onda to iskustvo kada prođe, vi imate pravo prijateljstvo. Drugi segment bili bi nekakvi prirodni izazovi. Planinarenje, kretanje u prirodi, ok, ajmo ja i ti prijatelju se dogovori da ćemo isplivati plivački maraton, idemo godinu dana trenirati za to. Ono, ako se ne možete dogovoriti da na svaki trening idete zajedno, Jednom tjedno ćete se naći, odmjeriti malo snage, vidite ono pročušk, ponjušiti se malo, kako, reka, kako bi rekao, i onda na osnovu toga kako približava se taj prirodni izazov, vi imate nešto veće od vas što a, daje svrhu tom našem svakodnevnom životu. Još jednostavnija stvar je prehrambeni izazovi. Kako unutar obitelji, tako van obitelji sa svojim prijateljima. Ajmo, idemo probati proučit hranu, idemo na tečaj kuhanja, idemo nešto napraviti što će dignuti kvalitetu naših života. Recimo, ja sam dvije godine poklonio ono izrazito posvećeno kuhanju. Čak sam jednu godinu htio raditi u Bokeriji u Splitu. Mladene, ako gledaš video, hvala ti na prilici. Nažalost, nisam uspio. I ono, zamisli, znaš ono, imao sam i teretanu i posao i sve, sve sam bio pripremio da to cijelo ljeto, pazi ljeto koje je najde, najljepši dio godine, ja sam htio raditi u restoranu u kuhinji zatvoren, jer znao sam kolika je vrijednost tog znanja koje ću dobiti samo 90 dana. To je kad recimo razmišljaš o interesu, nije mi trebalo uopće platiti, a ono, bio bi još i plaćen za to. Četvrta najjednostavnija stvar je vježbanje. Znači evo, tu je LitFit, ima jako puno teretana koje imaju dobru zajednicu. Dođeš, pričaš, veseliš se, raduješ, ideš sa tim ljudima na različite izlete. I to su istomišljenici koji žele, ako mu daš dobru, recimo, ideju, koji želi sudjelovati s tobom u takvim idejama. Isto tako tu je ono najčarobnije što ja stalno pričam, pjevanje i plesanje. Mislim, kogod voli pjevat, pa odi pjevaj s drugim ljudima. Mislim, pod predpostavkom da nećeš pokvariti taj zbor. <laughs> A možda polje varijanta, ako hoćeš plesati, idi pleši. Znaš, ono, ne moraš ostati u toj domeni u kojoj jesi do kraja života. Istražuj, znaš, ono, probaj, idi. I druga stvar koju vas pozivam da napravite, pogotovo sa svojim a, bračnim parovima, ili curama, ili sestrama, ili sa roditeljima, a to je konfrontiranje u razgovoru. Jasno reci, nisam zadovoljan, nisam sretan, želim da bude drugačije. Izazivam te da napredujemo zajedno vrlo, vrlo krivo je i velika je zamka ako napadaš nekoga druga. Meni se ne sviđa što ti radiš. Zašto si s njim onda? Znaš ono, ili s njom, sve jedno. Ali ono što je bitno u tome je da konfrontiraš osobu i kažeš da nisi zadovoljan, nisi sretan. Ajmo drugačije, ali ajmo zajedno. Ajmo bolje, ali ajmo zajedno. Znaš ono, radi sve što ti radiš već, ono, ne želim da prestaneš ništa što ti radiš, ali ajmo ovo napraviti zajedno. Želim da imamo bolje i kvalitetnije iskustvo u životu. Ajmo zajedno. Možda još jednom kažem. Ajmo zajedno. Tako i vas pozivam da mi pomognete da podijelite ovaj sadržaj i generalno bilo koji video koji stavim, jer ajmo zajedno. Na, naš, nema vas puno, ali ono, imam osjećaj da ste uvijek prisutni, da gledate i pomozite mi da ova poruka dođe do što više ljudi ne smijemo zaboraviti društvene igre, kartanje, rizik, bilo šta što, ono fantomima, bilo što što izaziva jedno veliko veselje. Veliko veselje, veliki smijeh, veliku interakciju, veliku povezanost. Društvene igre su s nama od pamti vijeka i trebaju završiti u budućnosti. Žalosno je da su igrališta prazna. Žalosno je. Odgajate djecu na takav način da sudjeluju su u igrama i to možete napraviti isključivo na način da vi igrate s njima to. Ja recimo sa svojim mi igramo, a frci iza kamere, inače tu mi igramo Monopoli, igramo a, Uno, šta još bacimo frci? Čovječe, ne ljuti se. Jamb. I dobro, oni imaju ove magnete, imaju svega. Znaš, ono, pokušavam djecu, na, znaš, moja kazna djeci je, a izlazi van iz kuće. I oni djeca budu po 5-6 sati vani, znaš šta, budu ljuti u tom trenutku i izađu van, ali već nakon deset minuta oni se igraju tamo i svi i zajedno su, znaš. Ja ih samo šaljem u takve kazne kad su, ono, imaju loše uh odnose jedni prema drugima. I onda mi nije bitno ko je kriv, sve ih šaljem van. <laughs> Ajde vi van, da se ja i moja gospođa Frca odmorimo <laughs> od vas. Jer trenutačno nam treba odmor da se resetiramo. Znaš <laughs> ono, da ne bi sudjelovali ono, na nekakav loš način u tom odgoju djece. Ajde van. <laughs> idite van. <laughs> dobro za njih, dobro za nas, dobro za sve. I rekavši to, htio bih vam reći još, ono, na kraju smo strpljeno malo, samo još. Ne postoji fizički umor. Postoji isključivo emocionalni umor. Nemojte se bojati fizički rad. Što više radite fizički i to radite zajedno s drugim ljudima, pogotovo onima najbližima, to ćete imati zdravije obitelj. Emocije umaraju i emocionalni stres umara. Tako da završim, draga braći i sestre, budite istraživači i romantici ovoga svijeta, jer to nam je potrebno. Previše realnosti, previše sebičnosti previše je ljudi koji žele na uštrb prirode i čovjeka zaraditi novce previše je onih koji su sebični budite a, istraživači ovoga života i nemojte raditi na sebi nego sudjelujte u životu evo za sva pitanja šibnite u komentare u suprotnome vidimo se nedjeljom u sedam hvala vam još jednom najbolji ste čuvajte se i sve najbolje povodom blagdana